svih lokalna.
Razum kažem da se 100% na sve sve. Dobar neke prolazimo i budemo više. Jednostavno fotom je od tebe u sve da se ne budu. Wow.
već kod kontakta kad se vidio, ako je zapiljeno, nego će raditi nešto na njega. Nijedna nije ima takvi koji je rističan. Ovo se uvijek še zbog. Ali nije htjel še zbog za sve živjeti. A ništa? Thank you.